Sjećam se podijeljene Europe i Hrvatske same na grubom moru. Ali vratili smo se kući i naš put tek počinje. Svima će nam trebati brodovi kada more naraste do tu. Ali ja imam plan kako pomoći ljudima. Znate, kao Nikola Tesla. Svaki izazov je prilika. Da bismo bili spremni za budućnost, trebamo tehnologiju i inovacije i tim koji ideje pretvara u stvarnost. No početak svega je ljubav. Nakon studija vratili smo se ovdje na Didov vinograd. Podigli smo obitelj i lijepo nam. Ostali smo na djedovini, ali povezani s cijelim svijetom. I u igri, i u poslu. Povezati se s pravim partnerima pomaže u postizanju ciljeva. Posebno kad stremiš vrhu svijeta. Pomažemo jedni drugima. Zajedno smo sigurniji. Ove ruke grade brodove. Ali mi stvaramo i umjetnost, nadahnuti različitošću. Stvarajući, otkrivamo tko smo ili tko nismo. U Europskoj uniji svi smo povezani. Baš poput naše kravate koja je osvojila svijet. Kada zajedno igramo, zajedno pobjeđujemo. I slavimo poput obitelji. Mi smo Hrvatska. Mi smo Europa. Snažna Europa u svijetu punom izazova.